doprinos u podizanju razine sigurnosti boravka naših turista s obzirom i na hitnu medicinsku službu i na dodatne kapacitete kroz helikoptersku službu, kroz specijalizirane brodice, što se u ovakvim izvanrednim situacijama itekako vidi i među turistima koji borave u Hrvatskoj i znatno podiže razinu sigurnosti boravka naših turista u destinacijama. Mi ćemo se danas osvrnuti malo i na stanje na tržištima, na onome što je Hrvatska turistička zajednica pokrenula i prilagodila s obzirom na geopolitičku situaciju, rat na Bliskom istoku, rat u Ukrajini i sva ona žarišta koje utječu na globalna turistička kretanja. Mi smo i dalje percipirani kao sigurna turistička destinacija, imamo komparativnu prednost blizine naših ključnih emitivnih tržišta i u tom smislu smo uz adekvatnu kvalitetu i vrijednost za novac usmjerili i ključne poruke naših marketinških kampanja. I možda još dvije riječi, ove godine smo preko 30% više sredstava usmjerili i u strateško partnerstvo sa turoperatorima i avioprijevoznicima upravo u cilju da zadržimo visoku razinu i potaknemo još veći broj letova prije svega u pred- i postsezoni na sve naše destinacije.